Kao što nam je poznato iz prošlih emisija, izvršni odbor čine dužnosnici Sindikata pomoraca Hrvatske, izabrani ili imenovani. Zadatak je izvršnog odbora raspravljati, pripremati i donositi materijale i prijedloge odluka za središnji odbor te raspravljati i utvrditi način izvođenja poslova i ostvarenje zadataka predviđenih odlukama tijela SPH, kako stoji u statutu Sindikata pomoraca Hrvatske. Tako je posljednja sjednica izvršnog odbora Sindikata pomoraca Hrvatske ove godine održana u Zadru krajem studenog. Pošto je usvojen zapisnik sa 3. sjednice Središnjeg odbora SPH u Vodicama iz veljače 2013. na 4. sjednici izvršnog odbora Sindikata pomoraca Hrvatske u Zadru raspravljalo se je i o radu tijela Sindikata pomoraca Hrvatske, radu tajništva, financijskom izvješću, aktualnim problemima pomoraca i brodaraca, odnosu agencija za posredovanje u zapošljavanju pomoraca prema pomorcima, pomorskoj strategiji Republike Hrvatske i stavu Sindikata pomoraca Hrvatske, politici zapošljavanja u Sindikatu pomoraca Hrvatske, plaćama i radnim mjestima. Kako je zavladala kriza u cijelome svijetu, pa tako i u pomorstvu, nužno je da se članovi Sindikata pomoraca Hrvatske sastaju na ovakvim sjednicama. Osim tekućih problema unutar samoga sindikata, odlučuje se o važnim pitanjima poput budućnosti pomoraca kroz kolektivne ugovore, odnosno plaće i radna mjesta. Uvažavaju se financijska izvješća, odnosno financijske konstrukcije za narednu godinu, te mnogi drugi važni problemi. Sjednica izvršnog odbora zapravo prethodi sjednici središnjeg odbora Sindikata pomoraca Hrvatske, te na taj način predstavlja važnu kariku u lancu sistematizacije Sindikata pomoraca Hrvatske.